mislite o tome koliko smo mi u Hrvatskoj skloni lažiranju bolovanja kako bismo primjerice uzeli bolovanje da bismo obavili nekakav posao ili da bismo možda trebali zadržati na takav način posao naš koji radimo? Pa navodno da dosta, iako jako god znam, uvijek je opravdano. Tako da koliko ja znam nismo skloni, ali ima nas svakakvih. Mislim da je prije bilo toga više. Mislim da je sada toga manje, jer se ljudi boje za svoja radna mjesta. Ja mislim da su to neka pase vremena, da je to možda nekada bilo, ali da u ovom vremenu kad ima puno kontrole, mislim da to nikom više ne pada na pamet. Što mislite, je li lako ili teško dobiti bolovanje od obiteljskog liječnika? Pa čujte, i je i nije, ovisi u biti koliko ste sa obiteljskim liječnikom dobri, koliko ste mu dugo pacijent, a ako ste kod privatnika, onda nećete dobiti bolovanje, onda morate raditi dokle god izdržali. Pa ja se nadam da ljudi ne iskorištavaju bolovanje u neke svoje privatne svrhe, jer smatram da svi trebamo savjesno pristupiti svom poslu, svom radnom mjestu, kako bismo naravno postigli što bolje rezultate, a bolovanje se koristi samo u opravdanim slučajima kad zaista to treba. Lijep pozdrav. Gotovo 50.000 zaposlenih dnevno ne radi jer su na bolovanjima, često predugim bolovanjima. Imamo jedno od najviših stopa odsutnosti s posla zbog zdravstvenih razloga u Europi. Tako je stanje neodrživo. Tko je odgovoran? Obiteljski liječnici koji bolovanja potpisuju ili sam zdravstveni sustav? Odgovore tražimo od vršitelja dužnosti ravnatelja HZZO-a Fedora Dorčića, kojeg pozdravljam u Rijeci. Dobro večer. S nama je također i članica izvršnog odbora koordinacije Hrvatske obiteljske medicine, doktorica Ines Balint. Dobro nam došli. A pozdravljamo u Splitu i predsjednika Udruge hrvatskih pacijenata, Marija Drlju. Dobro nam došli. Dobro došli. Evo, gospodine Dorčiću, u 2013. godine je ukinut pravilnik o najduljem trajanju bolovanja i od tada imamo stalni rast stope bolovanja. S tadašnjih otprilike 38.000 ljudi dnevno na bolovanju, sad smo se popeli na gotovo 50.000. Zašto je došlo do ukidanja tog pravilnika ako je on bio svojevrsna brana povećanju bolovanja? I je li samo problem u ukinutom pravilniku? Pa gledajte, sam pravilnik doživio je dakle jedno micanje sa scene i došlo do izmjene Zakona o zdravstvenoj zaštiti i Zakona o zdravstvenom osiguranju, koji je temeljem svega toga doveo do toga da taj trend rasta bolovanja u Republici Hrvatskoj počinje rasti negdje od 2015. godine prema 16. i nadalje u 2017. isto tako. Do 2013. godine, dakle, kontrolu bolovanja prema pravilniku o najdužem trajanju bolovanja provodili su dakle povjerenstva unutar Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i to je bio jedan sinergijski odnos između doktora obiteljske i opće medicine u suradnji sa liječnicima, kontrolorima iz Hrvatskog zavoda koji je praktički suportirao čitav taj sustav. Nakon toga što dakle temeljem izmjena zakona dolazi do toga da se taj pravilnik više ne primjenjuje, i prenosi se dakle obveza na liječnike primarne medicine na davanje bolovanja prema našim osiguranicima, tijekom tih godina dolazi do popuštanja jedne kontrole koja je bila kontinuirana. I kao posljedica toga događa se to da zaista dolazi do porasta broja osoba koje se svaki dan nalaze u statusu dakle radno neaktivnih osoba. Taj broj je bio zaista 39.000 tijekom 2013. godine. Prema 2017. on raste na 47-48.000 dnevno odsutnih sa radnih mjesta. Osim dakle samih liječnika primarne zdravstvene zaštite koji svoj posao rade izuzetno korektno i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje koje je tu da im pruži potpuni suport i da u jednoj sinergijskoj odnosu naprave ono što je zaista potrebno, dakle da osiguranici koji su zaista bolesni budu na bolovanju, dok oni koji nisu bolesni budu vraćeni na posao. Mi danas ne možemo govoriti o tome da se radi o lažnim bolovanjima. Mi govorimo o bolovanjima koji naravno traju malo duže nego što bi trebalo i to je jedan od osnovnih uzroka. Drugi uzrok se isto tako može konstatirati, postoji naravno i u jedinstvenom tijelu vještačenja koje
proizašlo iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i ono vještači, dakle, radnu sposobnost naših osiguranika. I naravno i u tom dijelu isto tako mi imamo kontakte i sa Hrvatskim zavodom za mirovinsko osiguranje i sa jedinstvenim tijelom vještačenja preko kojih moramo intervenirati, moramo dovesti do toga da se ubrza proces, dakle, procjene preostale radne sposobnosti kako bi naši osiguranici što prije dobili svoja rješenja, dakle, svoje ocjene o svojoj zdravstvenoj sposobnosti. I to je naravno drugi dio tog problema. I sada, evo vrlo kratko, nalazimo se u godini 2017. U 2017. radi se na izmjeni, dakle, Zakona o zdravstvenoj zaštiti i Zakona o osiguranju, dakle, i obveznom zdravstvenom osiguranju. Nama je rok do kraja godine praktički da se taj zakon izmijeni. Taj zakon je doživio niz promjena tijekom ovih 10 godina i u ovom trenutku se radi na cjelovitoj izmjeni tog zakona. Dobro, gospodine Dorčiću, bit će još vremena. Gospodine Dorčiću, bit će još vremena da govorimo o tom zakonu, bit će još takvih emisija, dopustimo i drugim gostima u studiju da nešto kažu. Doktorice Balint, vi tvrdite da obiteljski liječnici nisu uzrok prevelikih stopa bolovanja, odnosno predugih bolovanja, već da je zato kriv HZZO i sam zdravstveni sustav, da je zapravo sustav generator te sporosti. Ajmo se nadovezati za mog kolegu vršitelja dužnosti Dorčića. Od 2013. kad su ukinuta liječnička povjerenstva, sljedećih godinu dana stopa bolovanja je pala. Mada mi nemamo u Hrvatskoj veliku stopu bolovanja, recimo Slovenija ima 4,1, ali pustimo mi to. Šta se desilo od 2015. godine, zbog čega ta stopa raste? Prvo bi trebalo iznijeti podatke koliko je stopa bolovanja u realnom sektoru, koliko je stopa bolovanja u javnom sektoru. Zatim treba iznijeti podatke koliko se dugo čeka na pojedine pretrage, terapijske postupke. Mi obiteljski liječnici moramo svojim pacijentima pružiti uslugu i ocijeniti da li njihovo zdravstveno stanje je dozvoljava da oni obavljaju svoje radne dužnosti ili ne. Ukoliko ne, mi upućujemo pacijente na pretrage. Kako je to liječeno u Europi? Određeni broj vremenski period mi sami određujemo kuće nam pacijent ići što će obavljati od terapijskih postupaka. Nakon recimo 6 tjedana u Njemačkoj, nama daje suport naš osiguravatelj koji preuzima pacijenta ne zato što sumnja da smo mi nešto loše napravili, da smo lažirali, da je Bože da mi to zajedno radimo, nego zato da pomogne pacijentu da ostvari svoje dijagnostičke terapeutske postupke. To kod nas ne radi nitko i zato mi predlažemo da se u taj proces uključi predstavnik osiguravatelja, specijalista medicine rada, ali i predstavnik poslodavca. I da se onda znači tako je da model. Se iznači taj pravi model. Idemo sada na trenutak do Splita. Jedna od ideja, odnosno jedan od prijedloga KOHOM-a, koordinacije obiteljskih liječnika u Hrvatskoj, jest da stalno zaposleni ljudi imaju prednost prilikom pregleda, terapija, rehabilitacija. Da li dajete potporu tom prijedlogu da zaposleni ljudi prije idu na liste čekanja i da se tako skrati njihovo čekanje i da ne budu dugo na bolovanju? Dragi moji, srdačno vas sve pozdravljam. To je naš program. Mi smo to više puta pisali i nedopustivo je da ljudi koji su u radnom odnosu žele se vratiti na posao, a recimo dobivaju fizikalnu terapiju termin za 6 mjeseci. To je nedopustivo, to je, mogu reći slobodno, za mene skandalozno i više puta smo molili ne samo ovu vlast, nego i prije da se kroz institucije sustava mora naći način da se ti ljudi po prioritetnim listama čekanja osposobi da se vrati što prije u sustav. Drugo, mi u Udruzi hrvatskih pacijenata ne podržavamo lažna bolovanja. Neka struka odluči kako će to riješiti, da to budu stvarno potrebna bolovanja. Drugo, način ukidanja bolovanja je najčešća pritužba oboljelih. Tu obiteljski liječnici iz naših iskustava prebacivaju na kontrolore, kontrolore na obiteljske liječnike i tako dalje. Kada pritužbu dođe u ruke HZZO-a ili ministarstva, onda uglavno ispadaju da su kontroli čisti, a ostane na kraju sve na obiteljskom liječniku. Taj način ukidanja bolovanja nedostaje komunikacija. Kad bi i obiteljski liječnici i kontrolor iskreno razgovarali sa oboljelima, mislim da bi 50% problema sa ukidanjem bolovanja bilo riješeno. Navešu vam samo jedan primjer. Pacijentica je bila na bolovanju i ukinuto je bolovanje za vrijeme trajanja fizikalne terapije. Još je trebalo samo 3 dana fizikalne terapije koja je bila plaćena
i njoj je kontrolor ukinio bolovanje. Žalili smo se, ona se žalila, mi i tako dalje. Sustav odgovorio da je kontrolor bio u pravu. Ja ovdje pitam cjelokupnu hrvatsku javnost. Zar nije trebala ta kontrolorka razgovarati sa tom oboljelom i saznati iz tog razgovora da još ima 3 dana fizikalne terapije, pa ako treba onda završi terapija, ukinuti je bolovanje. Da, bili ste jasni. Evo, gospodine Drlje, dopustite mi samo da još ipak na jedan trenutak pri kraju smo emisije, još imamo možda minuticu, odemo do Rijeke, do vršitelja dužnosti ravnatelja HZZO-a. Gospodine Dorčiću, doktorica Balin se zapitala koliko zapravo imamo bolovanja u privatnom sektoru, a koliko imamo bolovanja u javnom i državnom sektoru. Ja znam taj podatak, ali recite vi i zašto je to tako i kako promijeniti taj omjer? Ma gledajte, taj omjer je takav, to je jasno svima u ovom trenutku, mislim da nije potreban komentar, ali moram samo nešto reći. Da, ali zašto je to tako sve ove godine? Gospodina Drlju. Pa gledajte, sad svaki komentar na tu temu je praktički u ovom trenutku, da. Ali moramo reći samo nešto. Za naše osiguranike, što predlaže gospodin Drlje, dakle, da se uvede prioritetna lista za radno aktivne stanovnike, veliko je pitanje da li s time pogodujemo određenoj grupi, dakle, stanovništva, osiguranika ili građana, na uštrb druge. Za nas u Hrvatskom zavodu je imperativ hrvatski osiguranik, dakle, hrvatski pacijent, i naša je obveza da ne samo u jednoj grupi napravimo, dakle, prioritetne liste ili nešto drugo. Dakle, mi smo u obvezi da prema svim građanima Republike Hrvatske osiguramo jednaku zdravstvenu zaštitu na bilo kojem mjestu ili vremenu u kojem se to nalazi. I da, i tu ne smije biti diskriminacije. Što je nama imperativ u ovom trenutku. Dorčiću, hvala vam na uključenju iz Rijeke. Naše su minute protekle. Zahvaljujem također i gospodinu Drlji, doktorici Balint. Sigurno ćemo još pričati. Naše zdravstvo zapravo neiscrpan izvor tema, nažalost. Bilo bi bolje da govorimo o nekakvim uspjesima i nekakvim novim terapijama. Nadam se da hoćemo. Ali bit će i za to prilike. Hvala vam što ste bili gošća teme dana. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav do sutra.